Dobrodošli. Vertikalni hitac najviše predstavlja još jedan od primjera ravnomjerno promjenjivog pravolinijskog kretanja, s tim da ovaj put imamo tijelo koje je izbačeno u vis početnom brzinom V0 i budući da se kreće suprotno od pravca djelovanja gravitacionog ubrzanja, tijelo će usporavati sve dok ne dostigne tačku gdje je njegova brzina nula, odnosno gdje se zaustavlja, i to bi bila neka maksimalna visina koju tijelo može dostići. Dakle, ukoliko se prisjetimo relacija koje smo koristili pri ravnomjerno promjenjivom usporenom kretanju, dakle budući da se sad radi o usporenom kretanju, dakle imali smo sljedeće relacije. Dakle, znajući ove relacije, vrlo jednostavno možemo zaključiti kako možemo opisati kretanje tijela na više. Dakle, brzinu bismo mogli izračunati kao V0 minus g puta t, dg gravitacijono ubrzanje, i na drugi način, ukoliko znamo visinu, odnosno pređeni put. E sad, za konačnu visinu, dakle, mogli bismo, svakako imamo ovaj V0 puta t minus 1 polovina g puta t na kvadrat. Međutim, možemo dodati kao početnu visinu u slučaju da je tijelo izbačeno sa neke visine. Dakle, ukoliko, na primjer, ovo zemlja i ovo je visina h0 sa koje smo mi izbacili naše tijelo početnom brzinom. Dakle, tijelo će dostići maksimalnu visinu, odnosno dostiće na kraju svog kretanja neku visinu, ali moramo dodati tu početnu visinu u relaciju prilikom izračunavanja. Također, sljedeća stvar na koju treba obratiti pažnju jeste u trenutku kada se tijelo zaustavi, odnosno kada dostigne najveću visinu. Dakle, mogli bismo zapravo izračunati vrijeme koje je potrebno tijelo da dostigne tu maksimalnu visinu, pa ću ga ja zvati t max, što iznosi se v0 podijeljeno sa g. I također, znajući tu informaciju, mogli bismo izračunati onda kolika bi bila maksimalna visina koju tijelo može da dostigne, a to je v0 na kvadrat podijeljeno sa 2 puta g. Dakle, ovo su neke od relacija koje vrlo često koristimo prilikom rješavanja zadataka. I to bi bilo sve za ovaj put.